Povodom Dana grada Županje održana svečana sjednica Županjskog gradskog vijeća, kriza polako prolazi, tvrtke se oporavljaju, a gradske vlasti ponosne na brojne realizirane kapitalne investicije, no i dalje zabrinuti zbog odlaska mladih obitelji. I ovaj posao koji ja radim kao gradonačelnik, ako ne bude mladih ljudi ovdje, sva komunalna infrastruktura koja je poprilično napravljena, pitam se za koga mi to radimo. Zanimljivom prezentacijom u središtu grada i medijskom konferencijom nastavljene aktivnosti velikog projekta pod nazivom Poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Županja, projekt vrijedan 77 milijuna kuna. Započeli radovi na sanaciji nekadašnjeg odlagališta otpada Papuk u Vinkovcima, posao bi trebao okončati do kraja studenog, a Vinkovci će nakon toga dobiti još jednu zelenu oazu za odmor i rekreaciju. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Na početku još jednog dnevnika Vinkovačke televizije. Ostanite s nama i doznajte najnovije vijesti s državne, ali prvenstveno lokalne razine. Na međunarodnom skupu u Dubrovniku predsjednik HDZ-a Andrej Plenković osvrnuo se na neprimjerene izjave svog premijerskog protukandidata Zorana Milanovića. Plenković smatra da se na ovom skupu treba govoriti i o tim pitanjima, bez obzira što se ona tiču predizborne kampanje. Na skupu na kojem sudjeluje ministar vanjskih poslova BiH trebalo se dotaknuti tih tema. Naši partneri moraju znati tko se ponaša državnički i odgovorno, a tko se ponaša kavanski, diletantski i neodgovorno, rekao je Plenković. I predsjednik Mosta u Dubrovniku je komentirao aktualnu situaciju. Božo Petrov rekao je kako je Milanovićeva retorika huškačka, podiže tenzije i izaziva nestabilnost. Milanovićeve izjave top tema su i u BiH. Izetbegović poručuje da s Milanovićem više neće razgovarati. Nakon Hrvatske udruge poslodavaca i sindikata, pitanja političkim strankama postavili su studenti veleučilišta i visokih škola, dakako pitanja su išla u smjeru obrazovanja. Među najvažnijima je ono kako stranke misle povećati izdavanja iz proračuna za obrazovanje, koje iznosi 4,5% i kaskamo po tome za prosjekom Europske unije, koji iznosi 5,5%. Postavljeno je i pitanje kako će se uskladiti više od 1300 studijskih programa na hrvatskim visokim učilištima s potrebama tržišta rada. Studente zanima i smatraju li hrvatske političke elite da hrvatski kvalifikacijski okvir treba pratiti smjernice koje proizlaze iz europskog kvalifikacijskog okvira, kako bi svi studenti u Hrvatskoj imali jednaka prava kao i njihove kolege iz Europske unije. Vijeće studenata veleučilišta i visokih škola uputilo je 10 pitanja iz područja visokog obrazovanja političkim strankama koje bi prema istraživanjima javnog mijenja mogle ući u Sabor. Nakon tjedan dana objavit će odgovore na svojim stranicama. U Županji je obilježen Dan grada. Prije svega odana je počast svim poginulima u Domovinskom ratu. Vijence su podno spomenika u središtu grada položila izaslanstva Županije, grada i udruge roditelja poginulih branitelja. Izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije predvodio je župan Božo Galić. U ime grada Županje vijenac su položili županjski gradonačelnik Davor Miličević, predsjednik gradskog vijeća Gabriel Galović te njihovi zamjenici. Vijenac podno spomenika braniteljima Županjske Posavine položili su i predstavnici udruge roditelja poginulih branitelja. Pripadnici 131. brigade dali su nemjerljiv doprinos u obrani Županje i ostatka domovine, a Županja je, podsjetimo, tijekom Domovinskog rata živjela pod znakom uzbune 1263 dana.
a povodom Dana grada Županje i blagdana mučeništva Svetog Ivana Krstitelja održana je svečana sjednica Županjskog gradskog vijeća. Gradski vijećnici i mnogobrojni uzvanici imali su prigodu čuti što je sve do sada učinjeno na području grada. Gradonačelnik Davor Miličević upoznao ih je sa već ostvarenim projektima, kao i onima koji su u tijeku ili se planiraju u skoroj budućnosti: izgradnja cesta, nogostupa, kružnog toka, šetnice, obnova škole, sve redom vrijedne investicije koje za cilj imaju podignuti kvalitetu života u gradu na Savi. Potvrda da su gradski oci na dobrom putu ove godine stigla je u obliku ocjene koju su dobili za transparentnost u radu. Županja je svrstana među 25 najtransparentnijih gradova u Hrvatskoj. No ono što zabrinjava, odlazak je mladih obitelji i gradske vlasti sve svoje snage usmjeravaju na njihov ostanak u gradu na Savi. Rezultati su najbolji pokazatelji jesu li obećanja koja su gradski oci dali građanima i ispunjena. Dan grada prilika je za podvući crtu. Od kapitalnih investicija s kojima se gradski oci vole pohvaliti su šetnica, kružni tok čijom izgradnjom je u mnogome olakšano prometovanje u središtu grada, nogostupi, rekonstrukcija i obnova ulice Petra Svačića i Preradovića, obnova kina Mladost. I danas se radi u gradu i to na povezivanju ulice doktora Franje Račkog s velikim krajem. Od obećanja naši građani, pogotovo istočno slavni, su umorni i bolje ljudima reći ono što jeste, pravu istinu, konkretnu poslu koju ja radim, do sad sve što smo rekli, pa evo naš četvrtogodišnji plan koji smo zacrtali, ostvarili smo ga. Vi trebate imati i strategiju i viziju, a trebate imati i ljude. Grad Županja ima jedno i drugo i to su sigurno pozitivni primjeri, a u isto vrijeme i razlozi zašto su ključni i nužni uvjeti i preduvjeti koje država mora složiti i posložiti za lokalnu samoupravu. Posebice kada je riječ o opstanku na ovim prostorima. Naime, unatoč brojnim pomacima i Županjci zbog iznimno teške gospodarske slike, nažalost, odlaze u potrazi za sigurnijim sutra. Kako to zaustaviti? Što učiniti? Na ta pitanja gradski oci često su i sami tražili odgovore. To su procesi koji moramo zaustaviti, jer i ovaj posao koji ja radim kao gradonačelnik, ako ne bude mladih ljudi ovdje, sva komunalna infrastruktura koja je poprilično napravljena, pitam se za koga mi to radimo. Znači, moramo se ipak vratiti unazad i tim mladim ljudima razno raznim mjerima omogućiti da ostanu ovdje. A opstanak je vezan uz sigurniju egzistenciju. Sladorana, same dojcvare žetilice, šišarka, akord, napredak, domil. Okosnice su gospodarstva. No sve je to nedovoljno za vojsku nezaposlenih i mlade visoko obrazovane ljude koji žele dati svome gradu, a ne iz njega odlaziti. I to je zapravo nešto na čemu trebamo raditi kako bismo ne samo evo u gradu Županji nego u cijeloj Slavoniji zapravo osigurali uvjete kako ljudi ne samo da bi ostali ovdje nego bi imali adekvatan i životni standard, radili, funkcionirali, odgajali svoju djecu i bili sretni. Znamo da se proračun puni iz radnih mjesta, iz dohotka. Što više radnih mjesta, to je bolji proračun i grada i Županije i Hrvatske. Moramo se boriti za radne mjesta. Imamo potencijal i možemo. I to je ono što očekuju svi Županjci, jer u ovome gradu živjelo se stoljećima. U njega se dolazilo i naseljavalo ne samo u dalekoj prošlosti, već i novijoj povijesti. I živjet će se, jer radom i voljom može se pobijediti sve, pa i ovi aktualni problemi. U tom ozračju županjski gradonačelnik čestitao je svojim sugrađanima Dan grada. Svim građanima grada Županje želim sve najbolje za blagdan, mučeništva Svetog Ivana Krstitelja i svim gostima koji dođu u Županju želim da se ugodno osjećaju. Zanimljivom prezentacijom u središtu grada te medijskom konferencijom u Županjskoj gradskoj vijećnici nastavljene su aktivnosti velikog projekta pod nazivom Poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Županja. Riječ je o gotovo 77 milijuna kuna vrijednom projektu, od čega više od 70% iznosa sufinancira Europska unija iz kohezijskog fonda. Nositelj je županjska tvrtka Komunalaca, partneri grad Županja i općina Štiter. Što sve donosi gotovo 77 milijuna kuna vrijedan projekt, građani su dobili prilike vidjeti u samom središtu grada. Sve što ih je zanimalo mogli su doznati na informativnim štandovima, no najviše zanimanja izazvala su nova vozila, opremljena suvremenim uređajima koja odnedavno koristi županjski komunalac. Radi se o specijalnom vozilu za čišćenje, oštopavanje kanalizacije, održavanje crpnih stanica i jedno specijalno vozilo za snimanje TV kamerom
također sustava odvodnje koji, gdje se snimanje kamerom otkrivaju, jel, detektiraju kvarovi na vrijeme pravovremeno. Nama će koristiti zbog sve većeg broja kilometara kanalizacije za preventivno otkrivanje kvarova, za saniranje i sve ostalo, ali evo, upravo mislimo da je važno da građani mogu vidjeti. Građane je zanimala unutrašnjost vozila vrijednih 2 milijuna i 900 tisuća kuna, ali i način rada uređaja, što su im demonstrirali djelatnici županjske komunalne tvrtke. Ovo je odlično za Županju, to nama i treba. Do sad je bila kanalizacija i cjevovod i stari, sad se to obnavlja, snima. Ovo je čudo sad ovdje. Dalo bi se i tako reći jer riječ je o najsuvremenijoj opremi koja trenutno postoji na tržištu. Kad nešto snimiš, pokažeš, napraviš jednu dobar projekat, onda možeš i kandidirati i za buduće sanacije, eventualno ukoliko je teško je održavati sustav samo iz vlastitih izvora. Složio se s time i prvi čovjek Županje koji je zajedno s ostalim sudionicima na medijskoj konferenciji predstavio do sad realizirane aktivnosti i one koje su trenutno u tijeku. Mi kao grad proču na negdje 25-30 milijuna kuna, sami to ne mogu napraviti. Znamo trendove da se postotak udjela lokalnih samouprava sve više povećava i za Županju ovo je jedna iz velike stvari. Veliki značaj ovaj projekt ima i za općinu Štitar. U ime svojih mještana izražavam zadovoljstvo i zahvalnost. Ovim projektom ćemo riješiti pitanje zbrinjavanja, zaštite i svega ostalog što čemu oni služi. Tako da se nadam u narednom periodu da će općina Štitar biti puno ljepše, urednije i ugodnije mjesto za življenje. Zasigurno hoće, obzirom da je do sad sve projektom planirano i ostvareno. Trenutno se izvode radovi na uređaju za pročišćavanje otpadnih voda. Radovi su započeli, konkretno radovi na terenu od prije 2 mjeseca, a prethodno toga je pripremljena projektno-tehnička dokumentacija, ishođene su dozvole i tako dalje. Do sad je nekako realizirano 6 milijuna kuna na tom projektu. Svoje zadovoljstvo do sad realiziranim aktivnostima i projektom uopće izrazili su i predstavnici Hrvatskih voda i Ministarstva poljoprivrede, ali su najavili i nove projekte. Mi, osim rješavanja problema na području velikih aglomeracija, postoji još i priprema novih projekata koji se nalaze na širem području grada Županje. Projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Županja Europska unija sufinancira iz kohezijskog fonda u postotku 71,11, dok od preostalog dijela po 40% pokrivaju Hrvatske vode i Ministarstvo poljoprivrede, te 20% lokalna uprava grad Županja i općina Štitar. Podsjetimo, realizacija svih zacrtanih ciljeva planirana je do studenog sljedeće godine. Nakon što je između vinkovačkog gradonačelnika doktora Mladena Karlića i izvođača radova potpisan ugovor o provođenju radova na sanaciji odlagališta neopasnog otpada Papuk u Vinkovcima, krenulo se na posao. Prostor bivše vinkovačke deponije poprimit će sasvim novi izgled. Nakon završetka radova prenamijenit će se u novi uređeni zeleni pojas namijenjen odmoru i rekreaciji građana. Počeli su radovi na sanaciji odlagališta neopasnog otpada Papuk u Vinkovcima. Na prostoru bivše vinkovačke deponije građani će u budućnosti moći uživati u sasvim novom pogledu, sasvim novom izdanju ovog mjesta, čiji stari izgled polako odlazi u prošlost. Da će ovo pretvoriti stvarno u prostoru u kojoj će Vinkovčani kasnije rado dolaziti sa djecom u šetnju, u opuštanje, rekreaciju, da će ovdje biti jedna prava park šuma nakon nekoliko godina i evo da ćemo uljepšati ovaj centralni dio grada. Projekt planira sanaciju odlagališta otpada Papuk koje nije bilo u funkciji oko 25 godina. Sada će to biti, kako vinkovački gradonačelnik ističe, preuređeno u šetnicu, uljepšano dječjim igralištem na ukupnoj površini od oko 7 hektara. Riječ je o projektu za koji je grad 85% sredstava povukao iz fondova Europske unije, dok će preostali 15% osigurati Fond za zaštitu okoliša. Zajednički projekt krajnjeg korisnika lokalne zajednice u kojem smo pružili potporu. U budućnosti će nadležne institucije vršiti provjeru, a krajnji korisnik je taj koji vodi cijelu tu sanaciju i kojem u konačnici ostaje ovaj projekt. Tako da zapravo u Vinkovce dolazi 33 milijuna kuna sredstava europskih na naše prostore. Vjerujem da će domaće tvrtke ovaj posao u 3 mjeseca odraditi
besprijekorno. Projekt sanacije odlagališta neopasnog otpada Papuk na području grada Vinkovaca dio je strateškog pristupa rješavanja otpada u Hrvatskoj. Nastavlja se tako sa željom da gradovi budu čisti i uređeni sa što više zelenila i prostora za odmor u prirodi. Mi smo našu staru bivšu deponiju Bazjaš davno sanirali, ovo je druga deponija koja je sanirana i na nama sad ostaje svima zajedno da vodimo brigu o svom okolišu i tako zato i molim evo građane da ne odlažu više smeće na bilo koji prostor gradu Vinkovcima jer to nije odlagalište, nije smetlište. Nadamo se da će molbu gradonačelnika Vinkovčani i Vinkovčanke i poslušati i da će samim time sebi i svima drugima koji se nađu u Vinkovcima pružiti priliku da uživaju u ljepšem izdanju grada. Vraćamo se obilježavanju Dana grada Županje. Od osnutka galerije Veliki kraj u gradu na Savi prošlo je 25 godina. Tim povodom u okviru obilježavanja Dana grada Županje predstavljena je monografija naslova Galerija Veliki kraj 25 godina. Institucija je ovo koja je dala značajan doprinos u području promicanja županjske kulture. Nakon što je u sklopu programa obilježavanja Dana grada Županje predstavljena monografija Doma zdravlja Županja županskoj publici, predstavljena je još jedna monografija koja je izazvala veliko zanimanje. Monografija pod nazivom Galerija Veliki kraj 25 godina, povodom 25 godina od osnutka galerije. Koja je sažetak cijeloga rada u galeriji slikarskoga, naših putovanja, raznih projekata. U ovoj monografiji kroz 86 izložbi slikara s ovog područja Zagreba, Slavonskoga Broda, Osijeka i Vinkovaca predstavilo se 46 umjetnika. To su umjetnici koji pomalo na ovaj način izlaze iz anonimnosti, predstavljaju se iz razdoblja rata, dakle od 1991. godine do danas. Galerija otvorena 1991. godine kao prva privatna galerija u Vukovarsko-srijemskoj županiji, smještena u Šokačkoj kući, godinama okuplja mnogobrojne zaljubljenike u umjetnost i kulturu. I želim da podsjetim građane našega grada i sve ljubitelje likovne umjetnosti našega grada i sve posjetitelje koji dolaze u galeriju da je postojala jedna galerija i da ostavlja u jedno trajno bogatstvo našega grada, likovnog života ovoga dijela istočne Slavonije. Galerija je dala velik doprinos obogaćivanju kulture u gradu na Savi, a i ova monografija je još jedan dodatan doprinos. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. Hvala vam što ste i večeras bili s nama. Do sutra, doviđenje.